ih pozivamo da to ne naprave. Koliko je realno da će oni poslušati apel, malo vjerojatno. Zašto? Zato što tako na trgovački način su odradili svaki put. Ali zaista mislim da nije dobro, ni za državu, pa ni za Ustavni sud, da se na takav način dogovaraju oko ustavnih sudaca. Na kraju, zbog takvih dogovora, ustavni sudci postanu produžena ruka te vlade. Mi smo predlagali još 2017. mislim, prijedlog da se na potpuno drukčiji način definira ulazak sudaca u ustavni sud. Prva i ključna promjena je da ustavni sudac ne može ponoviti mandat. Da mu se prvi taj i jedini mandat da na 8 ili 9 godina, tu negdje, ali da nema mogućnost reizbora. Zašto? Ako on ima mogućnost reizbora, on će za ono vrijeme dok tamo sjedi u Ustavnom sudu možda gledati način kako će se svidjeti nekoj vlasti da bi ga ona izabrala ponovno. I samim time postaje ranjiv, postaje ucjenjiv, postaje ovisan. Dakle, to je bila samo jedna od stvari. Mi smo predlagali vrlo jasne kriterije po kojima treba prevladati stručnost. Jako je upitno zbog čega su neki ljudi koji su danas ustavni suci, baš ustavni suci. Nisam siguran da iza njih stoji stručnost. E sad, mi smo to predložili, predlažemo i ovome trenutku. Ima vremena to napraviti, ja ih pozivam da to naprave i da time učine dobro svima u Hrvatskoj, pa i samoj Hrvatskoj. To, da se razumijemo, što oni misle da će, ako ne promjene, moći uhljebiti par ljudi, pa zar je to cijena dobrobiti Hrvatske u idućih 5-6 godina?